Dubrovački Ljetnikovci umjesto Ladanja nekada su bili središte kulturnog života. Zanimljiv umjetnički iskorak nudi udruga Sve ostalo je glazba. Projektom Renesansni vrt vraća publiku Ljetnikovac Bunić Kaboga, ove godine pod nazivom Amarilis. U jedinstvenom ambijentu Ljetnikovca Bunić Kaboga novo izdanje projekta Renesansni vrt. Udruga Sve ostalo je glazba temelji ga na suvremenoj interpretaciji kulturne baštine, prije svega glazbene. Uz žive glazbene izvedbe koje izvodim sa svojim kolegicama na klaviru i čembalu, znači imamo i jedan povijesni i moderni pristup, izvodim sa svojim kolegicama Marijom Lešajom, sopranisticom i flautisticom Ines Ivanjek. Izvode raznolik program, od renesansnih pa do suvremenih autora 21. stoljeća. Ono što je lijepo da ovaj čitav program zapravo priča jednu priču i na taj način ne robuje samo, da tako kažem pod navodnicima, ne robuje samo jednom glazbenom stilu, nego se zaista protežemo kroz razne stilove i to je ono što čini ljepotu ovog projekta i, ajmo reći, jednog salonskog koncerta. Baš kao nekad, publika u saloči Ljetnikovca Bunić Kaboga, reprezentativnom primjeru ladanske arhitekture i kulture življenja. Na ovaj način obnovljenom izdanju vraćaju i duhovni život. Kroz audiovizualni medij se ocrtavaju likovi, iz stvari povijesni likovi, akteri dubrovačkih salona, bivši vlasnici, nekadašnji stanovnici Ljetnikovaca, odnosno oni koji su tu provodili vrijeme u ugodi, ali i u umjetničkom stvaralaštvu. Projekt ostvaren u suradnji sa zakladom Kaboga Štifung i uz potporu grada Dubrovnika privlači pozornost Dubrovčana, ali i stranih posjetitelja.